Drago mi je da je prevladao razum, racionalnost i da je prevladala transparentnost i odgovornost pred građanima ove zemlje. Saborske zastupnike biraju građani ove zemlje. Saborski zastupnici nakon toga biraju premijera. Pa onda je valjda logika da ako saborski zastupnici biraju premijera, ako saborski zastupnici biraju i prihvaćaju ili ne prihvaćaju izvješća o radu glavne državne odvjetnice, da ta ista glavna državna odvjetnica kad se događaju takve ogromne kadrovske promjene u jako čudnim okolnostima dođe u Sabor, izvijesti zastupnike, izvijesti javnost što se dogodilo, kako se dogodilo i zašto se dogodilo. A ne da prvo dobivamo spinove kakva je bila prometna nesreća, pa kakva nije bila prometna nesreća, odemo na jednu televiziju, nešto kažemo, uz napomenu bili smo kod premijera, sve smo mu objasnili i to je to. Koliko mi znamo, nemamo kancelarski model i vrijeme je da se odluke počnu događati u Saboru, bez obzira koliko se netko davao truda da Sabor maksimalno gurne u stranu. Očekujete da će doći njih dvije? Pa ne mogu biti sad glasnogovornik niti DORH-a niti USKOK-a. Mi ćemo poziv poslati. Naravno da ćemo si dati truda da uskladimo termine kako dotičnim gospođama odgovara, a sad što će one na kraju odlučiti, vidjet ćemo. Iako eventualni nedolazak bi isto bila jedna vrlo snažna, ali vrlo ružna poruka i Hrvatskom saboru, ali ono što je još gore, građanima ove zemlje. Kako komentirate najavu budućnosti? Pa dakle, to bi bilo najbolje pitati Andreja Plenkovića. S obzirom da agenda njegove kampanje je bila da je on taj koji je Hrvatsku stabilizirao unatoč teškim problemima, unatoč teškim situacijama od pandemije, potresa, da sad sve ne nabrajamo, ali jedna recka koju on stavljao u svoj CV za izbore je bila rješavanje sistemskog problema zvanog Agrokor. Sad se uopće neću trošiti na transparentnost ili netransparentnost tog procesa i grupu Borg i da li ima veze sa samim premijerom, ali činjenica je da od priče da je sve stabilno i da sve kontroliraš, prvu situaciju gdje smo mogli vidjeti da tome nije baš tako smo imali sa onim famoznim šejkom, gdje je ispalo da je pola Hrvatske spavalo i da se skoro pod okriljem noći dogodilo da je Fortenova kao takva nestala iz Hrvatske. Pa smo onda opet imali nekoliko izjava, eto mi smo sve iskontrolirali, spasili smo stvar, da bi sada iscurili neki dokumenti koji opet pokazuju nešto potpuno drugačije, ali pokazuje ono što je najgore, da tu jednostavno nema kontrolabilnog procesa i da nitko u Vladi Republike Hrvatske u Fortenovi na kraju dana ne vodi interesa o hrvatskim građanima. Jer u sustavu Fortenove su brojni radnici, tu su brojni kooperanti, tu su brojne hrvatske kompanije i ako se Vlada uplela kroz Lex Agrokor u to sve, najmanje što očekujemo je da taj proces na nekakav način i dovedu do kraja. Danas vidimo da jedino što se pojavljuje je grabež krupnog kapitala gdje hrvatskih interesa nema. I možemo samo čekati koliko će biti bočnih udara zbog toga na cijeli sustav hrvatskog gospodarstva. Vidjeli smo na Vladi procjene rasta BDP-a 2,2%, spuštanje procjene inflacije na 6,6%. Da vas pitam, u svijetu jučerašnje rasprave o izvješćima Hrvatske narodne banke, kako gledate? Ajmo prvo demistificirati te rasprave o BDP-u, jer mi volimo govoriti kako naš BDP raste rekordno u Europskoj uniji, ali zaboravimo reći da recimo 2020. kad smo imali prvi napad pandemije korone, smo imali jedan od najvećih padova BDP-a u Europskoj uniji. Pa onda ako imaš najveći pad, onda je puno lakše doći do najvećeg rasta. Ali to nekako zaboravimo izreći, ali ok, možemo dalje. Što se tiče inflacije, oporba SDP je prije Vlade izašla sa svojim antiinflacijskim mjerama i paketima. Tada smo ismijani i tada je premijer rekao da on sve kontrolira, da je to sve super, da Hrvatska sjajno pliva kroz tu krizu, koliko je Vlada transferirala europski novac, koliko je Vlada napravila tu, koliko je Vlada napravila tamo. Sada je najbolje pitanje za građane kako oni danas žive i da li mogu, sad smo imali Uskrs pa su uskrsne košarice bile popularne, da li su mogli kupiti istu količinu roba za taj uskrsni stol kao što su mogli kupiti prije godinu dana? Odgovor je naravno da nisu mogli, jer je temeljna inflacija u Hrvatskoj veća nego u Europskoj uniji, čak i Europska komisija, ispravite me ako sam rekao krivo instituciju, iskazala zabrinutost zbog tog podatka, jer ono što je evidentno u hrvatskom slučaju koji je ponešto drugačiji kao ekonomski model od slovenskog, austrijskog, njemačkog, da su naše plaće ohoho niže, da ta inflacija onda udara ohoho više i da nam se jednostavno događa daljnje raslojavanje društva ili ti građana. Jer u ovakvim stopama inflacije siromašniji postaju sve siromašniji, a bogatiji postaju sve bogatiji.
i dolazi do one akumulacije kapitala koju smo htjeli izbjeći na sve moguće načine, da jednostavno sad imamo bujanje tržišta nekretnina, jer svi oni koji imaju lovu kupuju stanove na nogu. A vlada sa alatima koje ima u svojim rukama ne radi ništa da promijeni porezne modele i porezne politike. Imali smo Zdravka Marića koji je mijenjao porez na dohodak, ali ga isto mijenjao na način da onima koji su imali više imaju još više. Više su rasle plaće nama kao saborskim zastupnicama nego konobaricama, dostavljačicama recimo u Saboru. A ne pada nam na pamet da napravimo progresivni model oporezivanja. Da konačno u ovakvim teškim vremenima oni koji imaju više počnu plaćati i veće poreze. Da oni koji akumuliraju 5, 10, 15 stanova i apartmana, da konačno počnu plaćati taj porez na bogatstvo. Neću reći namjerno porez na nekretnine. Da vidimo što smo sa porezom na dobit koji je u Hrvatskoj manji nego u SAD-u kao koljevki liberalne demokracije. Da li je to porezni model kakav imamo u Hrvatskoj nešto što nas zadovoljava i da li stvarno želimo biti zemlja koja će robovati samo krupnom kapitalu, što danas mi definitivno jesmo. I ono što je drugo pitanje iz jučerašnje rasprave, imamo totalnu razdiobu mišljenja između guvernera i premijera. Premijer priča o uvezenoj inflaciji, guverner priča o inflaciji koju su nametnule tvrtke koje ganjaju ekstra profit u Hrvatskoj. Dakle, totalno opozitna mišljenja, ali se onda opet postavlja pitanje što je vlada kroz zakonodavne izmjene radila da ti krupni kapitalisti to u Hrvatskoj ne rade. Imali smo prilike čuti, premijer je poslao sve na društveno odgovorno poslovanje. Da li mi stvarno mislimo da njemačke mega lance zanima što smo ih mi poslali i pozvali na društveno odgovorno poslovanje? Da li stvarno vjerujemo u to da se u INA-i nešto mijenja u korporativnom modelu i da Mađara i Orbana zanima što ih mi pozivamo na društveno odgovorno poslovanje? Mislim, stvarno se ismijavamo iz građana ove zemlje.